Da li ste ikada čuli za Frederika Velikog? Ukoliko niste, sada imate priliku da ga upoznate. On je jedan od najljepših frizijskih pastuha na svijetu. Dio rasije koju je izumiranje prijetilo više puta. Tokom posljednjih godina, on je postao prava velika svjetska zvijezda. Ovaj izuzetno inteligentni konj je zaista divan prizor za vidjeti. U videu u nastavku možete vidjeti kako prilazi svojoj trenerici kada ga ona pozove i kako ju sluša kada zatraži poljubac od njega. Nije nikako čudo onda da ga ljudi diljem svijeta voli. Pogledajte video u nastavku. Like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a thousand.